Kako smo jučer izvijestili, gradski prijevoznik Promet smanjio je broj svojih linija i to zbog nedostatka vozača. Skoro 40 linija manje vozit će u Splitu, a najviše restrikcija doživjele su linije 11 i 3. Potpredsjednik splitskog HDZ-a Ivica Budimir pozvao je na društvenim mrežama gradonačelnika Ivicu Puljka, te je restrikcije prometa nazvao renesansom gradonačelnika. Ako nema vozača u prometu, gdje ćeš boljeg rješenja nego ukidanje linija? Hoćemo sad na bicikle i romobile? A da, nema još staza za bicikle. Sorry, ostaje nam samo pijehe. Baš smo Smart City. Nakon obavijesti o privremenom odustupanju od voznog reda, jasno je da je eskalirao nered u prometu za koji je odgovoran isključivo Ivica Puljak kao skupština društva i direktor kojeg je sam imenovao. Grad gradom čine upravo javne usluge koje pruža svojim građanima, a Puljak, umjesto da je povećao broj vožnji, on ih ukida i ne nudi nikakvo rješenje za kaos u jednoj od najvažnijih gradskih firmi. A nakon što je grad Split dao prometu dozvolu da zaposli nove vozače, novih 30 je i zaposleno. Međutim, 30 ljudi u sezoni je jednostavno otišlo na bolje poslove. Mislim čak da ovdje nije situaciju da mi možemo nešto ekstra platiti, nešto ekstra novaca za ekstra plaće, jer su plaće u prometu relativno dobre. Doškolovavanje novih vozača koje je Promet ponudio donio je još 40 zainteresiranih vozača, ali za njih će trebati još 2 godine prije nego što sjednu za volan. Odnosno, kad se doškoluju imamo 2 godine da mogu biti u prometu. Ja se nadam da ćemo taj problem riješiti, znači svi želimo da građani imaju što bolji promet, da se linije ne reduciraju, međutim evo, sezona je takva, tržište je takvo i nemamo baš nekog velikog izbora. Je li rješenje uvoz radne snage, to ćemo moći vidjeti u budućnosti, mi se nadamo da toga neće morati doći. Kako bi se vozači nakon školovanja zadržali i kako ne bi otišli na sezonske poslove, spremio se i novi ugovor. Pa imaju, bit će ugovor, znači na 2 godine, u slučaju da ako u roku 2 godine odluče, moraju vratiti kompletno uložena sredstva na doškolovanje, znači na polaganje D kategorije. Redukcija voznog reda trajati će cijelu ljetnu sezonu, a hoće li se linije vratiti na staro u rujnu i listopadu, još uvijek se ne zna. Ne mogu vam ja to reći, to u principu sve direktor prometa mora analizirati i dati neka rješenja i neke prijedloge. Mi smo jučer imali skupštinu, on je izložio taj problem, rekao da je već sad službe rade na identificiranju koje vozne linije bi se mogu smanjiti, možda noćne. Jednostavno takva nam je situacija i s time se borimo kako znamo i umijemo. Jel? Krajnje rješenje ipak bi moglo biti uvoz radne snage, priznaje dogradonačelnik, ali i dodaje kako će se to dogoditi kada se potroše sve mogućnosti.